Dobar dan i dobrodošli u video lekciju iz biologije. Moje ime je Doroteja Vrbanović, a naša današnja tema je zaštita prirode s naglaskom na zaštitu prirode u Hrvatskoj. Nakon učenja uz ovaj video zapis, moći ćete obrazložiti razloge zaštite prirodnih područja na primjerima iz Republike Hrvatske. Za učenje pripremite papir ili bilježnicu, olovku i ako imate QR čitač koda. Tijekom video lekcije obratite pozornost na ove četiri ikone. Slobodno zaustavite video kako bi zapisali bilješke ili razmislili o odgovoru na postavljeno pitanje. Dodatnom sadržaju pristupiti ćete pomoću poveznice ili skeniranjem QR koda. Ključni pojmovi današnje lekcije su zaštita prirode, zaštićena područja, kategorije zaštite i antropogeni utjecaj. Kada govorimo o zaštiti prirode, razlikujemo dvije razine: zaštita pojedine vrste i zaštita područja. Neke vrste dodatne su zaštićene jer mnoge žive i izvan zaštićenih područja, a Zakon o zaštiti prirode naziva ih strogo zaštićenim vrstama. Njih ste spominjali u drugom razredu srednje škole, a neke od njih su periska, čovječa ribica, jastrebovi, vuk, ris, sredozemna medvjedica i šišmiši. Njih je zakonom zabranjeno uznemiravati, nije dopušten lov, branje, niti ostale negativne aktivnosti. Danas ćemo malo veći naglasak staviti na zaštićena područja. Kako bi vi definirali zaštićeno područje? Zašto livada ispred vaše kuće ili stana nije zaštićena? Zaštićeno područje je jasno definirano područje koje je priznato sa svrhom i kojim se upravlja s ciljem trajnog očuvanja cjelokupne prirode te pripadajućih kulturnih vrijednosti na zakonski ili drugi učinkovit način. Znate li koje kategorije zaštite imamo u Hrvatskoj? Nacionalni park i park prirode proglašava Hrvatski sabor. Strogi rezervat i posebni rezervat Vlada Republike Hrvatske, dok spomenik prirode, značajan krajobraz, regionalni park, park šuma i spomenik parkovne arhitekture proglašavaju županijske skupštine. Možete li procijeniti koliki postotak teritorija Republike Hrvatske zauzimaju zaštićena područja? Imamo li zaštićena područja samo na kopnu ili zauzimaju i dio mora? Zaštićena područja u Republici Hrvatskoj zauzimaju skoro 8% teritorija. U svojoj bilježnici ili na papiru zapišite ovu tablicu. Nju ćete ispunjavati tijekom ove video lekcije. Prva kategorija zaštite o kojoj ćemo nešto reći je nacionalni park. Nacionalni park je prostrano, pretežno neizmijenjeno područje kopna ili mora, iznimnih i višestrukih prirodnih vrijednosti, a njegova namjena je prvenstveno očuvanje tih izvornih prirodnih vrijednosti. Znate li koliko nacionalnih parkova imamo u Hrvatskoj? U Hrvatskoj imamo 8 nacionalnih parkova, a zauzimaju svega 1% teritorija Republike Hrvatske. Ovo su neke od opisa koji karakteriziraju naše nacionalne parkove. Možete li svaki od njih pridružiti jednom nacionalnom parku? Znate li koji je naš najstariji nacionalni park? Nacionalni park Plitvička jezera. Što biste rekli koja je njegova posebnost? Zašto je ono zaštićeno područje? Njegova posebnost je 16 kaskadno raspoređenih jezera s brojnim sedrenim slapištima.
Najznačajniji sediment u ovom području je sedra. Iz vode istaloženi vapnenac stalno gradi i podiže sedrene barijere preko kojih se voda preljeva iz jednog jezera u drugo. Naslage sedre na ovom području procjenjuju se na 30 do 50 metara debljine i nekoliko stotina metara širine. Nacionalni park Plitvička jezera upisan je na UNESCO-vu listu svjetske prirodne i kulturne baštine. Koji nacionalni park krasi divlja ljepota? To je ujedno i naš najmlađi nacionalni park Sjeverni Velebit. To je pejzažno, geomorfološko i botaničko šumarsko najbogatije područje Velebita. Unutar samog nacionalnog parka nalazi se strogi rezervat i tri posebna rezervata. Koji naš nacionalni park bi opisali kao dio raja zaštićen morskim valovima? Znate li otkud dolazi taj opis? Legenda kaže da je stvoritelj dio zemlje htio oblikovati prema slici raja i tako je nastala Istra. No ljubomorni vrag uništio njegovo djelo, razrezavši vreće u kojoj je anđeo nosio ostatke neiskorištenog kamenja. To kamenje prosulo se po istarskoj zemlji, a rastuženi anđeo ih je prikupio i zaštitio morskim valovima. Legenda kaže da su tako nastali Brijuni. Nacionalni park Brijuni ima mnogo posebnosti, a jedna od njih je i bogata kulturna baština. Koji je naš najzeleniji otok, a ujedno i prvi jadranski nacionalni park? Nacionalni park Mljet, čija posebnost je specifična razvedenost obale, šume Alepskog bora, crnike i bujna makija, između ostalog i bogata kulturna baština. Legenda kaže da je ljubavnica grčkog junaka Odiseja, nimfa Kalipsa, upravo ovaj otok izabrala za svoj dom. Koji bi nacionalni park mogli opisati kao kameni labirint u moru? Nacionalni park Kornati su kameni labirint 89 otoka, otočića i hridi u moru. Taj park ima velike pejzažne vrijednosti, koji čine visoki klifovi ili krune, po čemu je nacionalni park i dobio ime. Osim toga, preko 3/4 nacionalnog parka pripada moru, čije biocenoze ide u red najbogatijih na Jadranu. Naše šumsko kraljestvo je nacionalni park Risnja. Što mislite po čemu je dobio ime? Ime je dobio po životinji risu, koja se nekoć mogla i loviti, pa su posljednji ustrijeljani početkom prošlog stoljeća. Današnji, malobrojni risovi doselili su se sa susjednih slovenskih planina. Posebnost Nacionalnog parka Krka je krška rijeka sa sedrenim slapištima, a svoje slapove najavljuje srebrnim ogrlicama, odnosno sve gušćim mrješkanjem vode koje poprima boju srebra i izgled nebrojenih po rijeci rasutih ogrlica. Nacionalni park Paklenica dobila ime po smoli crnog bora, takozvanoj Pakleni. Njezina posebnost su duboki kanjoni potoka Velika i Mala Paklenica i autohtone šume crnog bora i bukovih šuma. Više o ljepotama naših nacionalnih parkova možete pronaći na poveznici ili skeniranjem QR koda. Druga kategorija zaštite je park prirode. To je prirodno ili dijelom kultivirano područje mora ili kopna s ekološkim obilježjima međunarodne ili nacionalne važnosti. Znate li koliko parkova prirode imamo u Hrvatskoj? Imamo 11 parkova prirode koji zauzimaju oko 5% teritorija Republike Hrvatske. Spomenuti ćemo samo neke od njih,
a više o ostalima možete pronaći na poveznici ili skeniranjem QR koda. Kopački rit jedna je od najvećih fluvijalno-močvarnih nizina u Europi, ujedno je i najvrijedniji posebni zoološki rezervat u Hrvatskoj. U Parku prirode Kopački rit gnjezdi se oko 140 vrsta ptica. Park prirode Biokovo krasi preko 80 crkva, oko 400 špilja i bogat životinjski svijet, od čega su najpoznatije divokoze. Park prirode Učka najviša istarska planina koju krasi velika bioraznolikost. Neke od vrsta su bjeloglavi sup, medvjed vuk i steno endem učkarski zvončić. Park prirode Medvednica jedan je od rijetkih primjera ulaska parka u glavni grad. U špilji Veternica možemo pronaći do 18 vrsta šišmiša. Vransko jezero je najveće prirodno jezero i jedno od najvećih močvarnih područja u mediteranskoj Hrvatskoj. U njemu zimuje oko 100.000 ptica vodarica. Park prirode Velebit najveće i najsloženije zaštićeno područje u Republici Hrvatskoj. Strogi rezervat je područje kopna ili mora s neizmijenjenom ili neznatno izmijenjenom sveukupnom prirodom, a namijenjen je isključivo očuvanju izvorne prirode. Znate li koliko strogih rezervata imamo u Hrvatskoj i koji su? U Hrvatskoj imamo dva stroga rezervata. Strogi rezervat Hajduški i Rožanski kukovi nalazi se unutar parka prirode Velebit, a obuhvaća izdvojene skupine kukova i stjenovitih vrhova. Strogi rezervat Bijele i Samarske stijene najpoznatije su prema kamenim prstima, nizu od 5 prirodnih kamenih skulptura uzdignutih poput ruke prema nebu. Posebni rezervat je područje kopna ili mora od osobitog značenja zbog jedinstvene, rijetke ili reprezentativne prirodne vrijednosti. Razlikujemo nekoliko vrsta, na primjer botanički, ornitološki i zoološki. U Hrvatskoj imamo čak 78 posebna rezervata, ali oni zauzimaju svega 0,5% teritorija Republike Hrvatske. Danas ćemo spomenuti samo dva, Đurđevački pjesci koji su ostaci jedine hrvatske pustinje i to je geomorfološko-botanički rezervat zbog toga što se u njemu nalazi veliki broj endemičnih vrsta. Drugi posebni rezervat čine dvije prirodne zanimljivosti sjedinjene u jedno zaštićeno područje. To nam je Vražji prolaz, jedan od najljepših kanjona Gorskog kotara, i zeleni vir, stijena visoka 70 metara koja krije špilju s izvorom. Vaš zadatak je da pronađete koji posebni rezervati se nalaze u vašoj županiji. Spomenik prirode je pojedinačan neizmijenjeni dio prirode koji ima ekološku, znanstvenu, estetsku ili odgojno-obrazovnu namjenu. U Hrvatskoj imamo 80 spomenika prirode koji zauzimaju jako mali dio teritorija Republike Hrvatske. Danas ćemo spomenuti modru i zelenu špilju. Modra špilja nalazi se na otoku Biševu, a njezina posebnost je igra svjetla i mora koja daje plavu boju, a predmetima ispod razine mora srebrnu. Zelena špilja nalazi se u blizini otoka Visa, a ono što nju krasi su stalaktiti i brojne ptice. Plivanje je zabranjeno u modrošpilji, ali je dopušteno u zelenoj. Značajan krajobraz je prirodni ili kultivirani predio velike krajobrazne vrijednosti i bioraznolikosti i ili georaznolikosti. U Hrvatskoj imamo 82 značajna krajobraza, a zauzimaju oko 1,5% teritorija Republike Hrvatske.
Danas ćemo spomenuti samo dva. Zlatni rat, jedna od najljepših šljunčanih plaža u Hrvatskoj, i Pakleni otoci, skup vapnenačkih otoka u Jadranskom moru. Vaš zadatak je da istražite koji značajni krajobrazi se nalaze u vašoj okolini. Regionalni park je prostrano, prirodno ili dijelom kultivirano područje velike bioraznolikosti i georaznolikosti. U Hrvatskoj imamo dva regionalna parka, Moslavačka gora koja se nalazi u središnjoj Hrvatskoj i čitav tok rijeke Mure i Drave. Predzadnja kategorija o kojoj ćemo danas govoriti je park šuma, a to je prirodna ili sađena šuma veće bioraznolikosti i krajobrazne vrijednosti. U Hrvatskoj ih imamo 27, a danas ćemo spomenuti Trakošćan i Marjan. I zadnja kategorija zaštite je spomenik parkovne arhitekture. To je umjetno oblikovani prostor brojnih vrijednosti. U Hrvatskoj imamo veliki broj spomenika parkovne arhitekture, a danas ćemo spomenuti samo dva. Arboretum Opeka je najstarije kontinuirano zaštićeno područje u Republici Hrvatskoj, a nalazi se u Varaždinskoj županiji. Arboretum Trsteno nalazi se na Jadranskoj obali, a ono je najstariji hrvatski spomenik vrtne arhitekture i najstariji arboretum na svijetu. Provedite istraživanje o negativnom utjecaju čovjeka na zaštićena područja i predložite postupke za smanjenje tog utjecaja. Ekološka mreža Natura 2000 u Hrvatskoj obuhvaća oko 37% kopnenog teritorija i 15% obalnog mora. To je jedan od najvećih udjela ekološke mreže u Europi. Ekološka mreža štiti sva vrijedna staništa i ugrožene vrste s posebnih popisa. Oko 87% zaštićenih područja Hrvatske uključeno je u ekološku mrežu Natura 2000. Za kraj ostavljam vam dva pitanja o kojima želim da promislite. Prvo, zašto je važno zaštititi određena područja u Hrvatskoj? I drugo pitanje, što ti možeš učiniti kako bi zaštitio prirodno bogatstvo Hrvatske? Hvala vam na pažnji. Nadam se da vam je bilo zanimljivo i da ste naučili nešto novo. Do sljedećeg puta, lijep pozdrav!